Mjesec prosinac. Osmijeh. Darivanje. Sreća. Ponedjeljkom tu je bingo čarolija. Srijedom i subotom novi i bolji Loto 7. Četvrtkom i nedjeljom dobra stara šestica. A petak je dan za veliki Eurojackpot. A sreću možeš pokloniti i srećkom. I zato darujte, drage osobe, jer osmijeh uz dobitak vrijedi više. Mnogo je prilika za sreću i pregršt dobitaka za godinu ljepšu. Hvala vam na 45 godina vjernosti. Sretan vam Božić i godina nova! Hrvatska lutrija. Više od igre. Ho, ho, ho.